88. 88 Prošlo vrijeme načinskih glagola 2 Fortid av modalverb 2 Moj se sin nije htio igrati s lutkom. Sønnen min vil ikke leke med dukka. Moja kčerka nije htjela igrati nogomet. Dotra mi vil ikke spille fotball. Moja supruga nije htjela sa mnom igrati šah. Kona mi vil ikke spille med Moja se djeca nisu htjela šetati. Barna mine ikke gå tur. Oni nisu htjeli pospremiti sobu. De ville ikke rydde opp på rommet sitt. De ville ikke legge seg. Han fikk ikke lov å spise is. Han fikk ikke lov å spise sjokolade. nije smio jesti bombone. Han fikk ikke lov o spise drops. Smio, smjela sam nešto zaželjeti. Jeg fikk lov å ønske meg noe. Smjela sam si kupiti halinu. Jeg fikk lov å kjøpe kjole. Smio, Smjela sam uzeti jednu pralinu. Ja je fik lov o ta en sjokolade. Jesi li smio smjela pušiti u zrakoplovu Fik du röjke po flüje? Jesi li smio smjela piti pivo u bolnici? Fik du drike öl po Jesi li smio smjela povesti psa u hotel. Fik du ta med hunden på hotellet? Djeca su za vrijeme praznika smjela dugo ostati vani. I ferien fick barna lov til å ute lenge. Smjela su se dugo igrati u dvorištu. De fick leke i hagen lenge. De fikk leke på tunet lenge. Smjela su dugo ostati budna. De fikk være oppe lenge.